Kaže se da je obitelj stup ljudskog društva. Što će se dogoditi ako promijenimo iz temelja način začeća djece? Radi se na veoma prijepornim pokušajima stvaranja djece kloniranjem. Kad bi Sjedinjene države zabranile ovu tehnologiju, to na nas ne bi utjecalo ni na koji način. Postoje tomu sklonije države, sklonija područja, skloniji ljudi koji bi s nama surađivali. To je bezobzirno i neodgovorno i zanemaruje znanstvene činjenice. Ako uspije, na kraju ćemo se početi odvajati od uobičajenog prirodnog čovjeka i krenuti prema genetički unaprijeđenom čovjeku. Kloniranje napreduje sve većom brzinom i ne bavi se samo djecom. Ta bi tehnologija mogla spašavati živote i liječiti bolesne. Čudo je da nam je priroda to darovala. Mogla bi izmijeniti naše kućne ljubimce, farme i zoološke vrtove. Mogla bi što više vratiti životinje iz mrtvih. Dobrodošli u doba klonova. Klon. Mnogima i sama pomisao na kloniranje izaziva slike zombija i čudovišta. No klonovi, genski duplikati već žive među nama. Možda neke i poznajete. Blizanci koji se razvijaju iz jednog jajeta zapravo su klonovi. Uvijek govorimo da smo dvije osobe koje zajedno čine jednu vrašku cjelinu. Mislim da smo povezani od normalnih sestara jer sve doživljavamo na neobičan način. Da smo klonirane, to ne bi bila fora. Sve bismo bile iste, to bi bilo dosadno. Objava iz 1997. da je klonirana ovca imenom Dolly iznenadila je svijet. Među zaprepaštenima bio je i pravnik s Bostonskog sveučilišta George Enos. Za Boga, mogu klonirati sisavca. Govorili su da to nikad neće moći učiniti i to je zapravo bilo poput znanstvene dogme, da se sisavac ne može klonirati, pa sam doista bio zaprepašten. Bila je to moja prva reakcija. Moja druga reakcija bila je pak da će to netko poželjeti učiniti čovjeku. Što će se dogoditi ako kloniramo ljude? Kakav nas vrli novi svijet očekuje? Dogoditi ako kloniramo ljude? Kakav nas vrli novi svijet očekuje? Mislim da počinjete govoriti o onome što je Adolf Hitler htio sa svojom marijevskom rasom. Samo zato što nekoga klonirate ne znači da ćete imati istu dušu. Osjećam da je to nekako protiv Boga. Pojavilo bi se nešto kao viša rasa tih kloniranih ljudi koji bi svi bili genetski savršeni. U biti se igrate nečime što ne razumijete i vjerojatno stvarate veoma izobličena bića. Kloniranje ima dva posve različita cilja. Većina ljudi misli na stvaranje kopije neke životinje ili osobe. To je reproduktivno kloniranje. No postoji još jedna vrsta. Terapeutsko kloniranje pokušava stvoriti doknadne dijelove radi pomoći bolesnima, zamjenske organe i tkiva. Svaki treći Amerikanac oboljet će od bolesti koja bi se jednog dana mogla liječiti terapeutskim kloniranjem. Od artritisa, multiple skleroze, dijabetesa, Parkinsonove bolesti. I što je možda najvažnije za glumca Christophera Reeva, ozljede kralježnice. Najpoznatiji po svojoj ulozi Supermana, Reeve je paraliziran od ramena nadolje zbog nesreće na jahanju.
Ozlijeđen sam na spomendan palima u ratu 1995. kada sam na natjecanju preletio ogradu bez konja. On je ostao na jednoj strani, a ja sam preletio na drugu i završio s takozvanom krvničkom frakturom, slomljenim vratom. Riv, poput Supermana, sada pokušava pomoći ljudima u nevolji. Ovaj zagovornik terapeutskog kloniranja zna da znanost mora učiniti veliki skok da bi ljudi s ozljedama kralježnice ikad opet prohodali. Reproduktivno i terapeutsko kloniranje počinju na isti način. Uzmete stanicu od osobe ili životinje da biste stvorili majušni zametak, embrij, klon od oko 100 stanica. Zatim ove dvije vrste kloniranja kreću različitim putovima. Za ljude kao što je Riv, ovo stanično klupko moglo bi biti jedina šansa da izbjegnu invalidska kolica. Za druge pak taj majušni zametak dragocjen ljudski život. Pastor Russell Saltzman dijabetičar je koji bi mogao imati koristi od terapeutskog kloniranja. No to bi zahtijevalo stvaranje zametka, njegova klona. Da stvorim svoju repliku, svoju gensku repliku i da je ubijem. Ima li to smisla? Za mene u tome ima nečega u osnovi gnusnoga. Hoću reći da to pripada u znanstvenu fantastiku, lošu znanstvenu fantastiku, čudovišnu znanstvenu fantastiku. Moramo moći zamisliti kako je biti u tuđoj koži. Malo zastanite i razmislite kako je to sjediti u invalidskim kolicima 7 godina. Kako je kad ne možete sami ni jesti, ni zagrliti svoju djecu. Mislim da nije pošteno kad govore da ja ne mogu živjeti, da taj gro stanica ne bi smio dobiti priliku za život. No dobro, još sam ovdje i živim. Andrea Gordon živjela je punim životom kad je u dobi od 28 godina pogodila užasna bolest. Bila sam neudana, zabavljala sam se, trošila novac, putovala, uživala u životu. Moram reći da sam vjerovala kako sam vrlo zdrava mlada žena. Otišla sam na godišnji ginekološki pregled. Došla je bolnička sestra, izmjerila mi krvni tlak i rekla, ova je vražja stvar pokvarena. Zatim se vratila u sobu s prenosivim aparatom za mjerenje krvnog tlaka, izmjerila ga i rekla da se ne mičem. Izašla je. Poslije 5 sekunda dotrčao je liječnik, nisam shvaćala što se događa. Onda mi je on izmjerio krvni tlak, odmahnuo se i upitao kako se osjećate u ovom trenutku. Ja sam odgovorila, pa boli me glava. On kaže, vaš je krvni tlak 210/109. Morate ravno na odjel hitne. Zabrinutost na licima liječnika govorila mi je da je sa mnom nešto veoma loše. Tada su pregledali uzorak mojeg bubrega uzet biopsijom. Govorili su, opa, bubreg ne radi. Vodite ovu djevojku s mjesta na dijalizu. Nisam još upoznala nikoga komu je zatajio bubreg. Naravno, uvijek sam mislila da se to događa samo starim ljudima. Dijaliza je može održavati na životu samo nekoliko godina. Da bi doživjela 40, moraju joj presaditi bubreg. Organi postaju dostupni. To je tužna, nesretna životna činjenica, ali ljudi i dalje piju i voze. Kada je naša bolnica dežurna, vidite helikopter kako preljeće iznad vas, a vi se tamo s drugim pacijentima koji čekaju presađivanje i mislite možda je taj. Ako ne dođe na vrh popisa pacijenata za presađivanje bubrega na vrijeme, njezino bi preživljavanje moglo ovisiti o kloniranju. Tješi me to što sam od te strašne bolesti koja mi je uništila bubrege oboljela u ove dane i ovo doba. I tako Gordonova gaji nadu u istraživanja. U blizini Blacksburga u Virginiji farmaceutska industrija radi na rješenju. Žele klonirati svinje čiji bi se organi mogli presađivati ljudima. Prve klonirane svinje na svijetu stvorila je ekipa pod vodstvom genetičara Davea Eiresa.
Sada vlada velika oskudica ljudskih organa za presađivanje. Samo u Sjedinjenim državama na popisima čekanja nalazi se 80.000 ljudi. Dok čekaju na organe, svakog dana umre 16 osoba. A ovo je prilika da genetički modificiramo svinje i koristimo se njihovim organima u prevladavanju te oskudice. Mislim da je iskorištavanje svinja za proizvodnju organa za ljude na popisima čekanja, koji mogu umrijeti, mnogo bolje nego da 15 ili 100.000 tih svinja završi na našim stolovima. Eresov je izazov u tome što je svinjske organe nemoguće presaditi u ljude bez prethodne modifikacije svinja. Kad bi odmah sad presadili obično svinjsko srce u moja prsa, odbacio bi ga. U roku od nekoliko minuta pocrnjelo bi, postalo nekrotično i prestalo funkcionirati. Razlog je što na površini svih svinjskih tkiva i organa ima šećera, a taj šećer kaže ja sam svinja. Za čovjeka bi ta reakcija bila kobna. Takav organ ne bi preživio više od nekoliko minuta. Stoga je naš cilj izbiti ili izbrisati gen koji je zadužen za stavljanje šećera na površinu svinjskih stanica. Takav se organ može presaditi u čovjeka. No, jedini je način pomoću kloniranja stvoriti mnoštvo svinja bez gena koji kaže ja sam svinja. Kloniranje počinje jajnom stanicom. U njoj su geni koji instruiraju stanicu da se pretvori recimo u svinju. Baš kao što u notama piše kako odsvirati pjesmu. Da biste stvorili klona, isisavate gene kako biste se riješili postojećih instrukcija. Zatim umećete nov skup instrukcija, nov skup gena odrasle životinje koju želite preslikati. No, to nije sve. Morate ugoditi i nove instrukcije. Kao kad prerađujete glazbeno djelo, morate promijeniti neke note, druge izbrisati, preinačiti treće. Sad imate nov skup instrukcija koje će klonu govoriti kako da raste. Kod svinja, kirurg oko 150 jednostaničnih zametaka, Molim embrije. od kojih je svaki genetički modificiran, usađuje u krmaču. Oprasit će možda 5 prasića, no prije nego što Andrea Gordon dobije organ koji joj treba, moraju se riješiti još mnoge znanstvene zagonetke. Znanost kloniranja zapravo nije nova. Potkraj 19. stoljeća ježinčev su zametak u oceanskoj vodi protresli umjesto da ga promiješaju. Zametak se podijelio na zasebne stanice i svaka je izrasla u istovjetnu životinju, klona. Tako je škakljiv problem reproduktivnog kloniranja riješen prvi put. Mogu li se klonirati i druge životinje? Hans Spemann 1902. istraživao je daždevnjake. Za razliku od ježinčeva zametka, daždevnjakov se zametak ne može razdvojiti trešnjom. U trenutku nadahnuća Spemann je uzeo vlas svojem sinčiću i od nje načinio omču. Zametak je uhvatio omčom. Kad ju je stisnuo, dvostanični se zametak uredno razdvojio u zasebne stanice. Svaka se stanica razvila u odraslog daždevnjaka. 2 klona, blizance. 1960. stanice mlade žabe, punoglavca, iskorištene su za kloniranje odrasle žabe. No, tek su s Dolly znanstvenici napokon pokazali da se klon može stvoriti i od odraslog sisavca. Dolly nije stvorena preko noći. Za njezino stvaranje trebalo je 277 pokušaja. 276 zametaka nikad nije sazrelo. Čak i danas, obično se samo nekoliko postotaka kloniranih embrija razvije do rođenja. A zdravlje onih kojima to uspije pod znakom je pitanja. Dolly, na primjer, pati od artritisa i vjerojatno ima druge znakove preranog starenja. Još nitko ne zna koliko su u klonova mane česte. Mladi klonovi znaju imati teškoće s disanjem. Kod nekih vrsta životinje ugibaju mlade ili previše narastu. S obzirom na neizvjesno zdravlje životinjskih klonova, je li sad vrijeme za kloniranje ljudi?
Rudolf Jeniš, pionir je kloniranja u MIT-evu institutu Whitehead. Smijemo li se koristiti ljudima kao zamorcima? Ne slažem se s onim aktivistima kloniranja koji vjeruju kako su dolazak na svijet i odrastanje doli tehnika koju bismo mogli primjenjivati na ljudima. No u Lexingtonu u Kentuckiju jedan specijalist za reprodukciju kaže da je došlo vrijeme za kloniranje ljudi. Panos Zavos radi s neplodnim parovima od 1978. Ljudski embrij mogli bismo klonirati već sutra. No da biste klonirali ljudski embrij u reproduktivne svrhe znači da morate... Ljudski embrij mogli bismo klonirati već sutra. No da biste klonirali ljudski embrij u reproduktivne svrhe znači da morate uzeti embrij i provjeriti da je apsolutno, nedvojbeno, sigurno savršen. Mislim da je to besmislica. To se ne može postići. Čak ako se i doimaju tjelesno normalnima, mogao bih to osporiti, a vi biste tek za 10, 15, 20 godina vidjeli da ima problema koje nikad ne možemo predvidjeti. Rasprostranjenost abnormalnosti iznosi gotovo 4% kad to činite uobičajeno, pod prirodnim uvjetima vaše spavaće sobe. Pa stoga postoje nesavršenosti s kojima svatko živi i mi smo spremni živjeti sa svojim nesavršenostima. Žena koja je spremna preuzeti rizik zove se Vivienne Maxwell. 40 joj je godina i neudana je. Bezuspješno je pokušavala dobiti dijete umjetnom oplodnjom. Mnogo mi znači imati svoje dijete i sve ću poduzeti da ga dobijem. Prošla sam mnoge kirurške zahvate, sve pokušavala, obišla svaku kliniku i pohađala sve moguće seminare. Danas Maxwellova posjećuje nećakinje i sestru u blizini Sakramenta u Kaliforniji. Rado sam s njima jer nemam svoje djece. Oni su mi kao zamjenska djeca. Obiteljske su veze Maxwellove čvrste. Za nju je bitna genska veza s djetetom. Mogu posvojiti dijete i voljeti ga. Mogla bih uzeti davateljičino jajašce i roditi. Voljela bih to dijete, ali to ne isto. Ne bih mogla sjesti uz to dijete i objašnjavati mu događaj iz povijesti svoje majke ili oca. Tehnički ona ne pripada tom djetetu, jer genetski nije moje. Ako želi srodno dijete, ima malo mogućnosti. Njezine su sestre prestare da joj daju jajašca, pa joj je počelo zanimati kloniranje. U slobodno vrijeme rado pretražujem po internetu i pronašla sam da je kloniranje moguć izbor koji ulijeva nadu prije nego što mi vrijeme istekne. Kamo sreće da se u Sakramentu neka klinika time bavi jer bih bila prva u redu. S obzirom na brz razvoj tehnologije kloniranja, Maxwellova bi uskoro mogla dobiti priliku. No za sad čeka i nada se. Nema jamstva da klonirani Albert Einstein u novoj sredini neće poželjeti postati košarkaškom zvijezdom. Istodobno bi Michael Jordan mogao poželjeti postati veliki istraživač koji uništava viruse. To nije ista osoba. Nije. Rado bih se družila s tim klonom i vidjela o čemu je riječ. U načelu, jedna jedina zdrava stanica sve je što nam treba za kloniranje čovjeka. To je razlog što jedna tvrtka želi slavnim osobama ponuditi autorsko pravo na DNK za slučaj da im netko ukrade gene. Klonirano dijete moguće je stvoriti od bilo koga, od Tigera Woodsa, Toma Cruisa, Seana Connerya, iz kožne stanice koja je ostala na čaši ili iskorištenoj zubnoj svili. No u kojem bi smislu klon bio isti? Zapravo, klonovi nisu čak ni tjelesno istovjetni. Sva su ova telad, klonovi, su biti istovjetnim genima. No njihove se šare malko razlikuju. To je stoga što su se u utrobi razvijali u djelomice različitim uvjetima. Samo jedno od telada ima crn prsten oko oka. Ostale su razlike među njima suptilne. Klonovi se mogu i ponašati različito. Dovoljno je Se reći da smo donekle identični, ali ne posve. Ja imam veći razmak između zuba. Manka ima najdužu kosu, ona ima najdužu kosu. Svaka od nas drugčija. Ja sam malo viša, ona je malo viša. Pogledam je i pomislim, ja ne izgledam tako. Ne izgledam tako. Isto se ponašaš, isto se krećeš.
Zato ne volim kloniranje, jer što ako kloniranjem stvorite jednoga zlog blizanca? Ona voli ostati budna dokasna, ja volim rano ustajati. Dakle, ima razlika, ima još nekih stvari kad je riječ o ljudima. 2 Seana Connerya ne bi bila loše. Ne, 2 Toma Cruisa. Vidite, Toma Cruisa. Nemamo isti ukus kad je riječ o muškarcima. Ona voli dečke, ja muškarce. Da, točno. Dakle, klonovi ne izgledaju i ne djeluju posve isto. Ipak, klonovi bi mogli dovesti do nekih neobičnosti u obiteljskoj dinamici. Zamislimo obitelj u ne tako dalekoj budućnosti kad bi kloniranje bilo mogući izbor. U toj modernoj obitelji u doba klonova muž bi mogao klonirati sebe da dobije sina. Kakav otac, takav sin. Bog, dečki. Žena je klonirala sebe da stvori kćer. Jabuka ne pada daleko od stabla. Zapravo jabuka uopće ne pada. Ovo je neobična obitelj. Kći nije genski vezana za muškarca kojega naziva tatom. Sin nije u rodu s majkom. I u tome kvaka. Sin je slika i prilika oca u dobi kad je majka s njime počela hodati. Kći izgleda baš kao mama kad se udala za tatu. Nadajmo se da će budućoj obitelji zdravstveno osiguranje pokrivati troškove psihoterapije. Ova obitelj ima i 3. dijete. Odlučili su podići Beethovenova klona da bi u svoj dom unijeli malo glazbe. No, mladić prolazi kroz teško razdoblje. Roditeljska očekivanja mogu uništiti najčudesnije genske darovitosti. Miješanje gena nije u interesu ove obitelji. Kako si danas prošao na ispitu? Mislim da sam vjerojatno dobio odličan. Bravo. A to se odnosi i na njihove kućne ljubimce, također klonove. Malo genetički izmanipulirane, radi puke zabave. Prema nekim mišljenjima, kloniranje nije samo recept za disfunkcionalnu obitelj. To je tehnologija koja bi mogla uzdrmati temelje civilizacije. Najviše nas treba uznemiriti to što kloniranje zapravo mijenja definiciju što znači biti čovjek. Genetika bi poticala od jedne osobe, od muške ili od ženske. Potomak više ne bi bio proizvod muške i ženske osobe. Cijela naša priroda, svi naši obiteljski odnosi, cijelo naše biće uređeni su spolnom reprodukcijom. A ako to oduzmemo ljudskom biću, mislim da još ne znamo kakve će to posljedice donijeti pojedincu, obitelji i društvu. Neki nas uvjeravaju da bi se prema klonu moglo postupati kao prema predmetu. Sve do sad nismo mogli reći da želimo da netko bude baš takav. S kloniranjem možete dobiti nekoga genski baš takva. Kloniranje zapravo prema definiciji postupa s djetetom kao s proizvodom. Što je u najboljem djetetovu interesu? To je jedino važno pitanje. Ne moje želje, ne vaše, ne roditeljske, nego djetetovi interesi. Je li u djetetovu interesu da bude klon? Površinski to zvuči smiješno. Nakon prvog djeteta rađa se reproduktivno klonirano djetešce i mi ga odjevamo u svjetlo plavo ili ružičasto, kako kaže moja kći, i volimo ga doživotno baš kao i svako drugo. Treba li stvarati djecu kloniranjem, teško je pitanje, no kritičari upozoravaju na uznemirujuće probleme. Ako možemo stvarati kopije, neće li kušnja da ih poboljšamo postati neodoljiva? Kloniranje vodi genetičkom inženjerstvu. Ono vodi pokušajima preinake ljudske vrste ili preinake pojedinca. Ako jedanput počnemo prerađivati gene, teško je predvidjeti gdje ćemo završiti. Možemo ići samo toliko daleko da pomognemo nekomu da dobije svoje biološko dijete.
No onoga trenutka kad ljudi počnu djeci mijenjati boju očiju, visinu i takva svojstva, te pokušaju stvoriti nadmoćnu jedinku, mislim da to postaje opasno. Biće toliko različiti od nas prirodnih, da tako kažem, da će to stvarati napetosti kakve smo vidjeli tijekom ljudske povijesti, gdje jedna skupina gleda čak i ljude iste vrste kao drukčije, a to na kraju vodi porobljavanju, a vjerujem čak i mogućem genocidu, jer će jedna skupina ugrožavati drugu i naposljetku je uništiti. Ako postoji mračna strana reproduktivnog kloniranja, terapeutsko kloniranje moglo bi biti jedini tračak nade za pacijente kao što je Andrea Gordon. Njezini su izgledi bili povoljniji odmah nakon što je dijagnosticirano zakazivanje bubrega. Tad se susrela s voljenim osobama. Pitala je bi li tko od njih razmislio o darivanju bubrega da joj spasi život. Pokazalo se da jedna strina ima odgovarajuće tkivo. Sjedila je s Biblijom. Rekla je kako misli da joj je Bog rekao da to učini. Kazala je kako je odmah osjetila smirenost koja ju obuzela i od tog trenutka više se nije nimalo kolebala. Ona i strina podvrgnute su teškoj operaciji koja je trajala satima. Kad sam se probudila, uz krevet je bila moja majka. Skinula mi je masku s kisikom, a ja sam je upitala kako je strina Dona. Rekla je dobro i dodala bubreg radi. Kazala je da, počeo je raditi gotovo prije nego što su dovršili njegovo priključivanje. Osjećala sam se bolje, znala sam. Bilo je nevjerojatno što se ona odrekla jednoga od svojih organa da ga da meni i omogući mi život. Doista je bilo nevjerojatno. Andrea je imala sreću, no lijekovi koje sad mora uzimati kako bi spriječila svoje tijelo da odbaci novi bubreg imali su strašan popratni učinak. Ljudi su me stalno upozoravali na moje stanje. Zašto se toliko treseš? Znate već, hvatali me za ruke. Vidjela sam te prije 6 mjeseci. Zašto si u licu tako podbuhla? Na steroidima sam. Ipak, osjećala se kao da joj se vraća život, no onda joj sreća okreće leđa. Poslije 2 godine i 8 mjeseci probudila sam se usred noći od užasnih bolova u uhu. I tako su me, da bi mi mogli liječiti uho, morali skinuti s lijekova protiv odbacivanja, da bi ojačali moj imunosni sustav i suzbili upal uha, i posljedica je bilo to što sam izgubila bubreg. Moje tijelo odbacilo bubreg. Sad više nemam izgleda da nađem živog darovatelja. Nemam braće i sestara, moji roditelji ne dolaze u obzir. I dok čeka na bubreg nekog pokojnika ili probaju u medicini, njezin se život vrti oko jedne jedine stvari. Dijalize 5 puta na dan, 7 dana u tjednu. Svaka 4 sata počevši od 5 sati ujutro. To je moj život. Koliko će dugo morati čekati dok se ne oslobodi svoje krhko kužeta za spašavanje koje svakog trenutka može iznevjeriti? Ljudi pokušavaju klonirati životinje za presađivanje organa pacijentima kojima su očajnički potrebni. No jedna tvrtka u Kaliforniji koristi se sličnom tehnologijom za stvaranje gotovo istovjetnih životinja za hranu. Stvaranje boljih pilića san je genetičara Roba Ečisa. Ako ste prije 100 godina željeli proizvesti vrhunsko pile, uzeli biste dobrog mužjaka i vrlo dobru ženku, križali ih i dobili potomke koji su imali željena svojstva. Danas preradarskoj industriji nudimo mogućnost da odabere neku pticu i kaže ovo je izvanredna ptica. Napravit ćemo mnoštvo kopija te jedinke. U pokusima kod Origin Therapeutics-a crni pilići predstavljaju tu izvanrednu pticu. Mesnatu pticu koja raste brzo i uspješno. No ovdje nastaju teškoće. Ne možete uzgojiti dovoljno mesnatih ptica da biste zaradili. Ne nose dovoljno jaja. Ne nose dovoljno jaja. Pa kako doći do mnogo mesnatih ptica? Otimate jaja dobrim nesilicama kao što su ove bijele kokoši. Pokus počinje s oplođenim jajetom dobre nesilice. Svako jaje ima majušan zametak koji će se razviti u još jednu dobru nesilicu. No umjesto toga, zametak dobiva injekciju stanica i zametaka mesnatih ptica. U Originu to se naziva metakloniranjem.
Stanice mesnate ptice miješaju se sa stanicama dobre neselice da bi stvorila ono što se naziva himerom, životinjom sastavljenom od dva različita stanična materijala. Izleženi su pilići kodirani bojom. Crne površine razvile su se iz stanica mesnatih ptica. Što je pile crnje, odrasla jedinka bit će mesnatija. Ljudi već veoma dugo uzgajaju piliće i ja u nama vidim jednostavno uzgajivače pilića koji se koriste nekim novim oruđem. Čovjek osjeća nekakvu sklonost prema vrsti na kojoj radi i zacijelo u njima vidi vrlo zanimljive piliće, a oni koje mi ovdje razvijamo osobito su zanimljivi pilići. Ova je odrasla himera uspjela. Veći joj je dio perja crn, što znači da se najveći dio njezina tijela razvio iz stanica mesnatih pilića. Kad u laboratoriju postane moguće pouzdano proizvoditi mesnatu perad iz običnih jaja, ovaj će se postupak primijeniti u velikim razmjerima tvorničke proizvodnje u drugoj tvrtki. U oplođena jaja dobrih neselica ubrizgavat će se stanice mesnatih ptica. Kad je riječ o životinjama, tehnologije kloniranja mogu dovesti do proizvodnje na veliko ili do stvaranja jedne posebne životinje. Prvi mačji klon okotio se 2001. uz veliko slavlje. No uz 120 milijuna pasa i mačaka u SAD-u ima li ih smisla klonirati? Ne možete oživiti mrtvog psa ili mačku. Ovo nije način da svoju mačku učinite besmrtnom. Dobit ćete genski duplikat. No mačka vas neće poznavati, neće imati svoje stare navike. Morat ćete se iznova s njome zbližavati, a ako se ne bude ponašala kao vaša prijašnja ljubimica, nećete njome biti posebno zadovoljni. Neki vlasnici ljubimaca znaju da klon neće biti istovjetan, ali im se zamisao ipak čini zanimljivom. Ellison Larcombe i njezina obitelj dobili su ovo štene nakon smrti njihova voljenog psa Parkveya, ali on nije isti. Zašto smo klonirali Parkveya? Pa samo zbog njegova mjesta u našim životima i njegova mjesta u našim srcima. Klonirali Parkveya. Pa samo zbog njegova mjesta u našim životima i njegova mjesta u našim srcima. Ej, Eli, hoćemo li ručati? Mi shvaćamo da on neće biti Parkway. No veoma je zanimljiva mogućnost da imamo njegova blizanca. Možda da imamo njegova brata blizanca. Parkway je bio lutalica. Udario ga je auto na Garden State Parkwayu. Dovukao se do ruba ceste. Pokupio sam ga, odnio mjesnom veterinaru i sjećam se da su me pitali kako se pas zove. Odgovorio sam da je lutalica. Inzistirali su da mora imati nekakvo ime. Rekao sam dobro, nazovimo ga Parkway. I to mu je ime ostalo. Uvijek je štitio Ellison. Znala je biti u hodalici. Ako bi došao posjetitelj i približio se hodalici, uvijek bi se postavio između hodalice i posjetitelja. Evo Parkveya i Eli. Opet. Ellison, jednog ćeš danas shvatiti kako su tvoji roditelji bili uistinu čudni, ali ovo je naše najdraže štene i da slavimo njezin rođendan. Parkway je bio veoma drag pas. Imao je vrlo blagu narav i on nam veoma nedostaje. Dobro obavljeno. Gotovo. Poduzeo sam korake da sačuvam njegovu DNK. Razgovarao sam o tome sa svojom ženom i sigurno je pomislila da sam udaren u glavu. No rekla je, ako to želiš, samo izvoli. Parkway je uvijek bio u blizini moje kćeri i mislim da bih rado imao priliku da opet dobijem psa vrlo slično njemu. Mnogi istraživači pokušavaju klonirati kućne ljubimce, ali nekolicina želi uskrisiti izumrle životinje.
Jurski se park razvija iz znanstvene fantastike u puki znanstveni pothvat. Australski znanstvenici pokušavaju oživiti tasmanijskog tigra, koji je izumro 1930-ih. A što bi kloniranje moglo ponuditi današnjim živim vrstama, koje su se našle na rubu izumiranja? U Odabonovu zoološkom vrtu u New Orleansu istraživači pokušavaju s pomoću visoke tehnologije pomoći populacijama rijetkih životinja. Danas će majmun gvereza dobiti umirujuće sredstvo da bi ga liječnički pregledali. Ovo je najblaži način dobre skrbi za životinje. Omamljenu majmunu pregledavaju zube, krv, podvrgavaju ga cjelovitu zdravstvenom pregledu. No u cijelom je postupku možda najvažnije uzimanje majušna uzorka kože. Kako su crno-bijele gvereze ugrožene, ove će stanice sačuvati za buduće kloniranje. 4 ovakvih majmuna žive u Odabonovu zoološkom vrtu. U Africi ih je sve manje, jer im ljudi uništavaju staništa i love ih zbog krzna. Betsy Dresser bavi se reproduktivnom fiziologijom i divi se ovomu dojmljivom majmunu. Volim ovu vrstu, ne samo zato što su lijepi. To je vrsta vrlo ljubkih majmuna i doista ih je užitak promatrati. Kad mi se čini da smo u hitnoj pomoći za životinje, jer kad ne možemo dovoljno brzo intervenirati. Dresserova uzima svježe stanice iz gverezine kože za zamrznuti zoo koji vodi Odabonov prirodoslovni zavod. U ovim se posudama već nalaze uzorci stotina vrsta. Gorile, tigrovi, kornjače popunjavaju zbijenu nojnu arku. Danas će se ukrcati još jedan putnik, gvereza. U ovome vidim budućnost ako bude postojala istinska osnovica znanja i prava briga za spašavanje divljih životinja koje imamo danas, jer ako toga ne bude, imat ćemo prazan planet samo za sebe. Prerano je kazati da će kloniranje pomoći u spašavanju 2 do 3 tisuća ugroženih životinjskih vrsta na svijetu. No Dresserova i Filip Damiani, koji se također bavi reproduktivnom fiziologijom, već pokušavaju klonirati rijetke životinje iz tih stanica. Damianijevi i prijašnji radovi u različitim ustanovama daju im razloga za nadu da je to doista moguće. Damiani i njegovi kolege latili su se 1999. kloniranja gaurskog bivola, životinje iz Azije slične govedu. Gaurima prijeti izumiranje. Prerijetki su za darovanje jajnih stanica ili nošenje pokusnih mladunaca. Stoga je ekipa napredne stanične tehnologije u Massachusettsu uzela kravinu jajašce i zamijenila kravine gene gaurovim. Nastali će gaurov zametak presaditi u kravu. Prvi će put majka jedne vrste nositi klonirano mladunče druge vrste. Poslije 9 mjeseci jedini se gaurski zametak razvio. Krava je spremna za teljenje. Cijeli je svijet na neki način gledao što činimo, pa sam bio prilično uznemiren. Što će biti ako ova životinja ne uspije? To bi mogao biti težak udarac s mogućnostima korištenja tehnologijom kloniranja u očuvanju vrsta. Ovako ga neću moći izvući. Veterinar potvrđuje da je carski rez najsigurniji način teljenja. S mlazom plodne vode na svijet dolazi čudesna životinja. Ona je prvi klon vrste ugrožene izumiranjem.
Noa je uskoro stajao na nogama i sisao. No poslije 2 dana se razbolio. Bakterijska infekcija, očito ne u vezi s kloniranjem, bjesni njegovim tijelom. 3. dana svojeg života Noa ugiba. Čak da je i preživio, vodila bi se žestoka rasprava o ulozi kloniranja u očuvanju vrsta. Razlog njihove ugroženosti većinom je uništavanje staništa. Iako umislimo da uvijek možemo vratiti ugrožene vrste i da možemo uništiti još više njihovih staništa, posljedice bi mogle biti teže. Ako danas izgubimo neke vrste, a nemamo njihova genetskog materijala, mogle bi nestati, nepovratno nestati. Ako već kloniranje rijetkih vrsta nameće teška pitanja, rasprava će biti još žešća kad je riječ o pomoći vrsti s više od 6 milijardi jedinaka. Ta smo vrsta mi. Ako bi terapeutsko kloniranje uspjelo stvarati doknadne dijelove posustalih tijela, mnoge bi ljudske bolesti postale izlječivima. No prema nekim mišljenjima i ta će medicinska čuda imati previsoku cijenu. Ako klonirate ljude radi dobivanja organa, to je gotovo isto kao klanje stoke i njezino iskorištavanje nama u korist. Mogu uzgajati dodatne dijelove za ljude koji se ne mogu zamijeniti. Da, ja bih se s time složio. Zašto ne? Ako imamo tehnologiju da to učinimo, zašto to ne bismo i učinili? Ja zapravo nisam za kloniranje, ali za medicinska istraživanja jesam. U laboratorijima Terapeutiksa program istraživanja presađivanja organa napreduje. Krmača koja nosi klonirane prasiće samo što se nije oprasila. Klonovi dolaze na svijet zdravi, a vjerojatnost da će njihove organe naše tijelo odbacivati sve je manja. To je ohrabrujuća vijest za pacijente kao što je Andrea Gordon, čija je potreba za novim bubregom sve veća. 34 su mi godine. Htjela bih nastaviti živjeti. Željela bih ostvariti američki san da se udam, rodim djecu. Sad to ne mogu. Sve je zastalo. Kloniranje u Gordonovoj budi novu nadu. Ako bude moguće stvoriti bubreg iz njezinih kožnih stanica, dobit će organ koji tijelo neće odbaciti. Ispitivanje te izvanredne mogućnosti obavlja se pri naprednoj staničnoj tehnologiji. Odmah ispod kravine kože nalaze se minijaturni bubrezi usađeni prije 3 mjeseca. Bubrežne stanice potiču od embrija, klona ove krave. Zamjenski organi stvoreni kloniranjem još nikad nisu bili iskušani u životinjskom tijelu. Danas će bubrežno tkivo biti izvađeno i ispitano. Ima li ikakvih znakova odbacivanja? Funkcioniraju li bubrežne stanice? Proizvode li mokraću? U projektu sudjeluje stručnjak za tkiva iz Bostonske dječje bolnice Anthony Atala. Ugodno nas je iznenadilo što te strukture usađene u kravu mogu proizvoditi urin, a osim toga tijelo ih nije odbacilo. Usadak, tanke cjevčice bubrežnih stanica u vrećici za skupljanje funkcionira. I tako je Andrea Gordon možda bliže dobivanju zamjenskog bubrega, koji je nuždan da bi preživjela. Liječnik bi jednog dana mogao stvoriti zametak s Andrejinim genima i uzgojiti ga u klupko od 100 stanica. Embrijske osnovne stanice gotovo su čarobne po svojoj sposobnosti oblikovanja u bilo koje tjelesno tkivo. Mogu se pretvoriti u živčane stanice. Srčane stanice koje kucaju. Jednoga dana nada se Andrea Gordon u bubrežne stanice. Mislim da nema dvojbe kako je riječ o revoluciji u medicini. Vjerujem da ćete još za našega životnog vijeka vidjeti ovakav primjer. Ako u nezgodi nesretnim slučajem izgubite bubreg, u budućnosti ćete moći dati kožnu stanicu, a mi ćemo vam doslovno uzgojiti novi bubreg. Medicinski znanstvenik Robert Lanza u prvim je redovima ove revolucije u naprednoj staničnoj tehnologiji. Njegov je cilj nadoknaditi ne samo bolesne bubrege, nego i ozlijeđene kralježnice. U istraživačkom centru Riv Irvine u Kaliforniji drugi znanstvenici liječe štakora kojemu su oduzete stražnje noge zbog živčanih oštećenja. Od siječnja 2002. dr. Oswald Stewart i njegovi suradnici mogu uzeti matične embirijske stanice i unijeti ih u štakore s akutnom ozljedom leđne moždine. I štakori su se oporavili. Oporavili. Oporavili.
Hodali su. Oporavili su se. Prethodni rezultati navještaju da se štakori mogu izvanredno oporaviti od paralize nakon tretmana embrijskim matičnim stanicama. Da mi je netko rekao, naći ćemo u embrijima stanice koje mogu obnoviti tvoj središnji živčani sustav, ne bih vjerovao. Ne bih to vjerovao, a 3 godine poslije to se dogodilo. To je otkriće, dakle, čudo. To je čudo koje nam je darovala priroda. Taj isti dar mogao bi pomoći ljudima s artritisom, dijabetesom, multiplom sklerozom, pa čak i sidom. Milijune Amerikanaca boluju od takvih bolesti povezanih s neispravnim imunosnim sustavom. Što ako terapeutsko kloniranje može u potpunosti obnoviti ne samo organe, nego i defektan imunosni sustav? To je cilj ambicioznog pokusa koji počinje u Pensilvaniji. Ovo je kravi 12 godina, pa nije svježa kao rosa. Istraživači će pokušati zamijeniti njezin ostarjeli imunosni sustav poletnim pomlađenim sustavom. Kožne stanice stare krave poslali su naprednu staničnu tehnologiju u Massachusettsu. Stara je krava klonirana, pa dobiveni zametak, embrij, brzo je vraćen u Pensilvaniju. Embrij je usađen u zamjensku majku, a zatim izvađen i poslan unajmljenim avionom u New York. Tkiva su brzo otpremljena u memorialni centar za rak Sloan Kettering. Dok pilot čeka, stanice imunosnog sustava vade se iz klona. U Pensilvaniji te se stanice prenose u staru kravu. Zbog savršene genske podudarnosti klona, te stanice ne bi smjele biti odbačene. Uštrcane stanice putuju krvnim žilama. Morale bi naći put do kostiju stare krave. Ondje bi se imunosne stanice morale smjestiti u koštanu srž, jezgru imunosnog sustava. Ako to bude funkcioniralo, koštana će srž ubrzo početi proizvoditi nove bijele krvne stanice, tegleću stoku imunosnog sustava. Pensilvanijska ekipa redovito uzima krvne uzorke stare krave koje zatim šalje u Rochester u kliniku Mayo. Ovdje analiziraju krv da utvrde ima li novih bijelih krvnih stanica. Peter Wettstein, stručnjak za imunosni sustav, prvi će put vidjeti rezultate. Želi doznati raste li broj bijelih krvnih stanica u staroj kravi. Brojke ohrabruju, no potječu li nove bijele krvne stanice uistinu od uštrcanih stanica? Poslije 10 dana dobre vijesti stižu u naprednu staničnu tehnologiju. Upravo smo primili neke nove podatke koji najavljuju da su se nove imunosne stanice koje smo unijeli u staru kravu nedvojbeno udomačile i čini se da proizvode bijele krvne stanice. Ovi su podaci preliminarni, ali se doimaju ohrabrujućima. Ako se rezultati održe, bit će to izvanredan proboj. Imunosni je sustav stare krave pomlađen. Čini se da nove bijele krvne stanice kuljaju iz koštane srži. Takve bi stanice mogle ne samo priječiti imunosne bolesti, nego i poticati važan oporavak, recimo srčanog mišića nakon infarkta. Mogle bi izliječiti mozak nakon kapi. Mogle bi obnavljati istrošene stare zglobove. Nadajmo se da ćemo jednoga dana moći dati injekciju koja pacijentu neće samo dati nov imunosni sustav, nego će iznutra obnavljati istrošena tkiva kakva znaju imati oboljeli od artritisa ili žrtve moždane kapi ili srčanog infarkta. Nadajmo se da će te stanice uistinu moći iznutra obnavljati istrošena tkiva. Zamisao da bismo takvu terapiju mogli osigurati pojedincima u SAD-u pripada u fantastiku. Ona bi bila dostupna samo bogatima i onima koji su voljni prodati svoje domove da bi sebi produžili život. Mnogi etičari i vjerski vođe postavljaju teška pitanja o terapeutskom kloniranju, a ne samo o njegovim ekonomskim aspektima. Imam župljane s dijabetesom, koji su bili podvrgnuti amputacijama.
Polazim od svojeg života i izbora između amputacije i spašavanja vlastitog života na račun tuđe smrti. Možete me nazvati cijepidlakom. Ali to je život. Život od mrtvih. Nerado to kažem ovako bez uvijanja, ali to je točno to. Mi poput strvinara uzimamo radi svoje koristi od onih koje ubijamo. Isus je rekao, ja sam kruh života i tko god mi priđe neće ostati gladan. I tko god vjeruje u mene nikad neće biti žedan. Saltzmana zabrinjava ovo. Terapeutsko kloniranje uključuje uništavanje majušnih zametaka prigodom uzimanja embrijskih matičnih stanica. Ovo se pitanje svodi na to jesu li mikroskopskim staničnim kuglicama, koje su manje od glave pribadače, zajamčena ista prava i poštovanje kao odrasloj osobi, ili je to zajamčeno djetetu koje bi moglo umrijeti ako ne razvijemo ovu terapiju. Svemogući Bog, Otac, Sin, Duh Sveti, neka određuju naše dane i djela. Znanstvenici ističu da embrij iz kojega se uzimaju matične stanice nema živčane stanice, pa ne može osjetiti bol. On nema potencijal da se razvije u ljudsko biće ako nije usađen u maternicu. I on ne nastaje na isti način kao djeca. Mi ne govorimo o sjedinjavanju spermija jajašca. Mi govorimo jednostavno o spajanju kožne stanice s jajašcem kojemu je odstranjen sav genski materijal. I zapravo se bavimo vrlo malom staničnom masom. Svaka stanica u tijelu ima potencijal da postane embrij. Znači li to da prigodom svakog pranja ruku, kada odbacujemo na 1000 stanica, ubijamo život? Ne znači. Ne muče me sumnje i moralne dvojbe zbog klupka stanica uzetih od mene i potom razvijenih u Petrijevoj posudici, a onda dalje razvijenih da stvore organ koji će me omogućiti da živim oslobođena lijekova, da živim punim životom. Ipak, mnogi su se usredotočili na zametak iz kojega bi se razvijele terapije matičnim stanicama. Ispred riječi embrij stavite riječ ljudski i odjedanput dobivate potencijal za još jednog Bacha ili Franka Lloyda Wrighta ili Einsteina ili vas ili mene. Riječ ljudski određuje predmet našeg razgovora. Hoće li klonirano dijete biti među nama uskoro? Klonirani ljudski zametak prvo je najavljen u 2001. No nisu ga uspjeli razviti veće kod 6 stanica, što je premalo da posluži svrsi, terapeutskom istraživanju. No kolale su glasine o ženi koja nosi klona. I znanost hita naprijed, poticana, neki kažu, općom potražnjom. Ljudi to žele. Danas traže nove oblike reproduktivne pomoći, a ima osoba bez testisa, osoba bez jajnika i njima se otvaraju nove mogućnosti. Mi očito obavljamo sve pripreme za kloniranje embrija u reproduktivne svrhe. Nećemo gaziti po mrtvim tijelima ili deformiranoj djeci da bismo to postigli. Zabrane to ne mogu zaustaviti. To je kao da pod tepih pomećete slona. Možete pokušati, ali to je jednostavno nemoguće. Sposobnost da se uzme jedna stanica iz životinje i stvori replika te životinje nekad se činilo predmetom znanstvene fantastike. No sad je to predmet ambicioznih istraživanja, vatrenih prijepora i velikih ljudskih nadanja. Srce mi lupa već i na samu pomisao na to, jer imam osjećaj da je to tako blizu. Ušli smo u klonsko doba. Kloniranje nam ulijeva nadu da ćemo nahraniti mnoštvo. Kloniranje već mijenja našu hranu. Omogućuje nam da se duboko uplećemo u prirodu, uključujući i ljudsku. Dovodi nas u kušnju da mijenjamo tok ljudske evolucije. Kako ćemo reagirati na klonove koji će živjeti među nama?